Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. 15.1. nekako je šaptom obilježen. Jedva da smo se i sjetili što se tada, te 92. godine, dogodilo. Pa evo, mi smo danas pozvali admirala Davora Domazeta Lošu. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Malo da nas podsjetite u kakvom okruženju je tada Hrvatska bila, što se prije toga događalo, kako se uopće taj 15.1.1992. dogodio i gdje smo i što smo danas, 2018. godine. Hvala lijepo, pozdrav svim gledateljima televizije Laudato. Da se podsjetite jednog velikog datuma u hrvatskoj povijesti. Nažalost, kod nas u medijima se ne samo tom datumu, nego i drugim događajima sve više zaboravlja, to se namjerno čini. I mora se vratiti ta godine. Jednostavna je činjenica, možemo eksplicirati širu geopolitičku situaciju koja je tada bila, ali jedna činjenica je jednostavno rečena, niko tu državu nije htio, niko je nije želio osim hrvatskog naroda. I ucrtati je na karti, geopolitičkoj karti Europe sa tim u svijetu, niko nije ni pomišljao. Naime, plan je bio taj Miloševiću koji je dan, 1986. godina, 1986. memorandum SANU, Srpske akademije nauka, u kojem se ide stvarati velika Srbija. Znano je da su geopolitika engleska, odnosno francuska, bili tvorci prve i druge Jugoslavije. I po njihovim razmišljanjima u tim vremenima, prva i druga Jugoslavija je uvijek nije se mogla održati i uvijek je završavala u krvi. I sad se bilo geopolitička situacija nakon pada bipolarne podjele svijeta Berlinskog zida da se sad stvori Velika Srbija, jer je u prvom drugoj Jugoslaviji po njihovim razmišljanjima Hrvati su bili taj remetilački čimbenik. I sad ako se riješi Hrvata, bit će Velika Srbija i u geopolitičkom smislu Velika Britanija, sa njom i Francuska, apsolutno sada pobjeđuju. Međutim, nisu računali na to da će hrvatski narod sa Tuđmanom, koji ima jasnu viziju stvaranja strateške države, stratešku viziju stvaranja hrvatske države, da će to i sa cijenu žrtve obrane uspjeti spasiti. Moram gledatelje posjetiti na još jedan što ga nema u svojoj novoj knjizi, Admiralovi zapis 2, što je istina, pod naslov posvećena Svetom Aloziju Stepincu. Što je tega u politiku u to vrijeme? Ponekad u Hrvatskoj i sa namjerom ima krive predodžbe u odnosu na geopolitiku Rusije. U to vrijeme Rusija bila na koljenima za vrijeme predsjednika Jelcina, gdje je rasprodana, sve ostalo. Ali su oni vidjeli, ako se stvori Velika Srbija pod patronatom Velike Britanije, odnosno Francuske, da će to biti protiv ruskih interesa. Jer oni su bili svjesni, koliko god pričali vezane za pravoslavlje, to nije bit geopolitičke priče. Bit geopolitičke priče u tome da je svaka ta Jugoslavija bila protiv interesa Rusije, a poglavito sada ako se stvori Velika Srbija. I zato je iz Instituta za strateška istraživanja Rusije pripremila jedan dokumenat za predsjednika Jelcina da on pozove Miloševića. I pozve on Miloševića. U tom dokumentu je bilo prilike da se Milošević pristane da se raziđu mirno, onako kako će se godinu dana nakon toga razići Češka i Slovačka. Milošević je u to vrijeme bio u dvojbi, što učiniti. Nije bio siguran, njega zove njegova supruga Mirjana Marković, da se vrati nazad. Istodobno kad se on vratio za Beograd da se još konsultira, ona je nazvala svoju centralu u London. I dolazi Lord Peter Carrington sa svojim timom. I kaže, kad se naš u Beogradu, kaže: gospodin predsjednice Milošević, vi nemate mandat stvoriti Hrvatsku državu, vi imate mandat prekaziti, uništiti i razoriti Hrvatsku. To je vaš mandat. Zato imate na raspolaganju, a to možete učiniti, i vojsku, i policiju, i diplomaciju, i partiju, sve. On se još, ajde recimo, dvoji, a onda vam povuče još dodatni argument. Vi možete upasti u monetarni sustav Jugoslavije, i to je financiranje rata, pa vi to znate učiniti, vi ste bankar. On još se razmišlja, ide idući argument, od ovoga trenuta vam se na raspolaganje stavlja cjelokupan informacijski i medijski aparat Ujedinjenog kraljevstva na čelu sa BBC-em. I onda vuče zadnji argument,
Ujedini narod daće vama neke sankcije, ali te sankcije neće sprečavati vama da vi ostvarite vojnom silom Veliku Srbiju. U Ujedini narodnom vijeću sigurnosti mi, dakle Velika Britanija, Ujedinjeno kraljevstvo i Francuska i možemo staviti veto. I tada se kreće pregaziti, razoriti, spaliti Hrvatsku pod patronatom engleske geopolitike. I u tim vremenima tog otpora, oni su bili sigurni, plan je bio, čak na tom je sastanku rečeno, poslije će ga nekoliko puta elaborirati u svojim govorima Šešelj i svi oni, za 14 dana. Oni su bili sigurni da će za 14 dana izbiti na zapadnu granicu Velike Srbije Virovitica, Karlovac, Karlobag. Međutim, znamo što se je dogodilo, hrvatski otpor nisu primjenjuju strategiju spaljene zemlje, dakle etničkog čišćenja, kompletno kulturne memorije, ono sve što je hrvatsko bilo na tim dijelovima Hrvatske, okupiraju jednu trećinu i ta žrtva koja je učinjena bila je glavna podloga svijeta da nema drugog izbora nego mora biti prisiljen na neki način da se prizna samostalna država Hrvatska sa tom žrtvom koju su vidjeli. Ono što je još u tim međunarodnim krugovima, kada su oni bili shvatili da će morati priznati državu Hrvatsku, odmah u tog trenutka su razmišljali da se rat, jer je to jedan jedinstven, nema dva rata, rat u Hrvatskoj, rat u Bosni i Hercegovini, to je jedino jedinstveno ratište, to ovi koji ne znaju strategije, priče i koje šta, jer je to rat za i protiv Velike Srbije, da prenesu u Bosnu i Hercegovinu. Zašto? Jer je njihovo razmišljanje engleske geopolitike i oni koji su još podržavali, a tu je još Švedska, Norveška, Nizozemska, tako da nisu oni sami. S druge pak strane, bila je geopolitika Njemačke, sada već ujedinjene. Rekli smo geopolitika Rusije, tek će 92. točnije 93. ući u igru Sjedinjenih Američkih Država i njihova geopolitika. Inače, zato jesu vodeća velesila svijeta, oni i prvi i drugi svjetski rat puste da se odigra na Europu, da oni svi vide koliko su koje snage, onda kad treba oni ulaze u igru da bi na kraju oni kao pobjednici. To je umijeće ratovanja, što bi rekao Sun Tzu. Tako se rat prenio 92. godine nakon međunarodnog priznanja Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu, jer je bilo, kažem, dobro, nismo uspjeli stvoriti do crte Virovitica, Karlovac, Karlobag, ali jedna trećina čuvat će međunarodne snage UNPROFOR, a onda vi sad, Milošević, riješi Bosnu i Hercegovinu, dakle cijela Bosna i Hercegovina, jedna trećina Hrvatske, eto opet Velike Srbije, nije onaka baš kako smo mislili, a ovo ostatak Hrvatske neće moći ostati. I zato ta priznanje Hrvatske omogućilo je, inače, to se u strategiji zove, postavio Kram von Clausewitz, čekanje ili zastoj. U ratu pobjeđuje onaj, piše veliki strateg Clausewitz, da pobjeđuje onako najbolje iskoristi zastoj i čekanje u ratu, jer je rat više zastoj nego bitke. Nema puno bitaka u ratu, kad se gleda. I u istinu je Hrvatska to iskoristila, da uspjela stvoriti Hrvatsku vojsku. Još Clausewitz kaže, taj čovječki zastoj iskoristi da bi se protivniku na kraju zadao završni udarac, a to je operacija Oluja. To je cijela strategija. Prema tome, taj datum 15. siječnja izuzetan je bitno, jer je prvi put Hrvatska ucrtana kao samostalna demokratska država Hrvatska na karti, geopolitičkoj karti Europe. A to kod nas namjerno se hoće i sve se radi da se ta memorija briše i zato mene uopće ne iznenađuje da se vrlo malo, ili da ne kažem gotovo ništa, nije dalo pozornosti za taj veliki dan međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, a to bez duhovnosti, bez Vatikana i njegove politike, točnije svetoga Pavla Ivana II. Koji je jasno naznačio da će on, ako ne bude priznat, zanimljivo je da je dobio i njemačkog kancelara Helmuta Kohla, koji se išao suprotstaviti engleskoj i britanskoj geopolitici i to je bio početak ostale zemlje već poznato da je Hrvatska priznata i ucrtana, Bogu hvala, i danas stoji
na pravi način, na pravo mjesto, najboljem kutku planeta Zemlje, najljepšem kutku. Da, nevjerojatno je zapravo tko god je iz 91. godine, hajdemo to tako reći, tko se sjeća Domovinskog rata, tko je na ovaj ili onaj način sudjelovao u tim događajima, kad pitate što je radio 15.1.1992. godine, nema osobe koja se tog ne sjeća. Ne samo događaja toga dana, primjerice, ja mogu savršeno taj dan odsjećati što se tad događalo meni, ali ne samo događaj, nego emocija tog dana, tog veličanstvenog osjećaja pobjede s jedne strane, baš onako kad netko u životu ostvari jedan veliki cilj, onda na jednom kao da jedna vrsta praznine u tom dijelu nastane. Ali možda ispričam se, možda podsjetiti na jedan detalj koji se možda nama, zapravo ga ja tad nisam ni čula, a to je primjerice britanski ministar vanjskih poslova koji kada je potpisivao međunarodno priznanje rekao, eto to je samo za sada, a poslije ćemo vidjeti što će se dogoditi. Pretpostavljam da je doktor Tuđman jako dobro znao što je on s tim htio reći. Da, on je slijepo rekao, da, to ima formu, ali sadržaj će biti drugi. I uistinu sada mi živimo ono što je on... Dakle, to je plan. Plan bio koji on izrekao britanski. Ne možemo spriječiti priznanje, ali ćemo mi sada prirešiti. Dovodit će se nakon Tuđmana ovih 16-17 godina svaki put vlada gora od prethodne, koja će sve više prazniti taj hrvatski sadržaj koji je nastao unutra. I zato jest osnovan Haški sud. Nema Haški sud osnovan za Jugoslaviju i za Ruandu, nikoga drugog. Pa koliko bi trebalo Haški sud ovo osnovati za ovo što rade ruše, samo uzmite od hrvatskog proljeća, od ovoga arapskog proljeća, od Afganistana, Iraka, Sirije, da ne nabrajam sve, Gvatemale, da idemo prije po afričkim zemljama i tako dalje. Ne sude one, sude malima. Odnosno, sude onima koji su se usudili sa svojim žrtvom suprotstavi se njihovim interesima i njihovim geopolitikama. I zato osnova Haški sud. Kad je Haški sud osnova? Pa oni sve rade u simbolici. Osnova je 25. svibnja 1993. godine, kad su bili nakon Bosne i Hercegovine, kad su Hrvati 4 puta spasili, obranili Bosnu i Hercegovinu tijekom Domovinskog rata, osnivaju Haški sud da bi oni sada presudili. Dakle, ovo osnivaju Haški sud na 101. obljetnicu rođendana Tita. A završna, kog završava, 29. novembra, odnosno studenoga, onom presudom koju ima, onda je žrtva jednog generala, njih sve pokazala tko su oni. Dakle, oni sve rade u simbolici. Oni ne mogu se odagnati od te Jugoslavije i jugoslavenskog prostora. Zato danas u Hrvatskoj živi taj jugoslavenština. Nije to pitanje njihova brojnost, nego njihovo da kontroliraju sve medije i nameću tu jedan svijet. Pa se pojavljuju koje kakvi snimci o tome kad se bolje živjelo tada i sada i tako dalje. Ne možete vi uspoređivati te sustave sa ovim sustavom bilo što. Ne možete uspoređivati totalitarni sustav sa demokracijom. Kakva takva ona, nije još ono što mi trebalo biti. E to je ono engleskog ministra vanjskih poslova, ta rečenica, ali nek ona bude, ali ćemo dati on drugi sadržaj. U tome je cijel. I zato taj sustavnost, zato traje toliko u procesi da se govori kako su učinili zločine i tako. A Hrvati su vodili sa stajališta strege, prave znanosti, ne ove pseudo, ovi koje kakvi povjesničari koji ne znaju o strategijama ništa, vodili najčistiji rat u povijesti rata. Najčistiji. Nažalost, i u ovome Domovinskom ratu, kao u svakom ratu, stradaju i nedužni ljudi. I od naše ruke se radilo nedužni ljudi. Ali kad se uzme ta brojka, po svim njihovim optuženicama je manje od 300. I to je upitno. A recimo, samo je u Iraku pobijeno 1 milijun civila. Samo u Iraku. 2003. godine govori. Samo u tome dobro. Nadalje, to je gdje je primjenjena najveća etika ratovanja. A etiku ratovanja postavili su 2 strategije. Jedna je rimski Vegecije i ovaj već znani Klauzević, koji su rekli zato da je najveća etika ratovanja kada ostaviš slobodu protivniku. A Oluja je isplanirana da se ostavi sloboda protivniku. Zato su ostavljena vrata. Ona je isplanirana da se sačuvaju životi prije svega neprijatelji, znamo što je, i naravno sa tim i hrvatski život. I zato su ostali njima prazni da se spase ovaj život. A što su oni premetnuli? Oni su premetnuli da je to etičko čišćenje kad ti primjeniš najveću etičko čišćenje, da primjeniš najveću etiku ratovanja. I konačno,
To je čin dobra, taj domovinski rat na kojem je počiva temelj ove države sa tim međunarodno priznanje od 15. je čin dobra zbog toga što je jedina operacija Oluji u povijesti ratovanja. Nema niko još nije spriječio genocid. Jedino Oluja spriječila genocid koji bi se dogodio u Bihaću i zapadnoj Bosni, koji bi bio 5 puta veći nego što bi bio u Srebrenici. I sad te 3 stvari, najčistiji ovaj rat, najveća etika ratovanja i najveća i ovaj čin dobra spriječen genocid, oni su sada preokrenuli svaki dan zločin, pa naravno da svaki zločin treba odgovarati. Ali kako to da Hrvati treba odgovarati kad su oni spasili sebe, susjednu Bosnu i Hercegovinu, a niko od ovih velikih igrača ne odgovara, nego oni sude. Da, još jedna nevjerojatna stvar, da je od Oluje pobjedonosne, isto se svi sjećamo euforije tih prekrasnih dana dočeka naših branitelja. Dakle, da je tad 95. kad je, hajde recimo to tako, završio rat, mada je još trebala proći mirna reintegracija, 98. godina, da je do 2000. godine kada su na vlast došli oni koji su se dizali i odlazili iz Sabora kad se glasovalo, da je prošlo samo 5 godina. Zar to doista nije nevjerojatno? U čemu je problem? Zar su već onda zapravo pod navodne znakove ili čak i bez to krivci bili mediji koji su već počeli ispirati mozak hrvatskom narodu? U čemu je problem? Evo, zar smo doista toliko naivni? Zašto se to, kada Miral priče govori o asimetričnom ratu, onda oni koji izdaju teoriju ratovanja zna točno što govori. Unutar toga je, vi govorite o jednom dijelu informacijskog rata. Postavljene su nove doktrine. Dakle, doktrina je način kako se neko bori, neka vojska, bori na ratištu ili bojištu. Ratište je strateška, bojište je taktička razina. Dakle, to je doktrina. I oni su postavili doktrinu, ona je razrađena u institutu Tavistock pored Londona za psihološke operacije. Zove se, na stručan naziv je dalekosežno prožimanje ili promjenjiva slika čovjeka. Za to su najpodesniji mediji, od svih medija elektronske, odnosno televizije. Zato to bitka za televiziju. Na njom se primjeđuju opet druge subliminalne tehnike. Naime, ljudski um je postavljen tako da je 10% svjesnosti, a 90% je nesvjesnost. I sad, ako vi sa tehnikama idete, utječete na podsvijest i podsvjesnost, tad vama ostaje zapažena slika i vas se promijeni i vi ne znate što ste. Nadalje, gledatelj bi trebali da znate kako radi se ta emisija. Ona se još zove, kako se radi ta metoda, u kojem to odgovor na zašto se može tako brzo napraviti, je ta da se čovjek može primiti samo određen broj informacija negativnih. I onda kad primite jedan broj vešu, onda jedna se izlazi vani, a druga dolazi. Ako vi čovjeku svaki dan date, i zato na televiziji ima samo negativno, nema ništa dobro. I neprekidno strukturirate u podsvijest da vam se taloži negativno. I svaki put negativni nije tako. I vi dođete jednom trenutku da ne može izdržati i to se zove prekaranje osigurača, isto kao što strujni krug opteretite jedni potrošače veći. To vam je to. I onda postajete tabula rasa, možete ukazivati što god može i ostalo. Uzmite taj sliku. Dakle, imate najčistiju povijest domovinskog rata. Vi njega prikažete da on je negativna, da je zločinački, da smo mi etničko čišćenje, nema agresije, nema ničega. I naravno, počneš bježati. I to se završi gotovo 3000 ubijenih branitelja. Branitelji umiru od karcinoma, bolesti. Prosjek je 51 godinu, jer se ne zna, ne može se nositi s tim. A onda se dovedu političari, dakle, ta struktura, populacija koja je stvorila svojom žrtvom Hrvatsku državu, ona je obezvrijeđena, jer ako vi nešto radite i ako vam se to kaže što ste učinili da je to zločin, to je prestrašno za čovjeka, ne samo za njega. Ne nosi on sam taj nametnuti krimen, nego njegova obitelj, svi nose, njegovo društvo, njegovi prijatelji. I to je tako stanje, dakle, ono je programirano pomoću medija, dovedeno u Hrvatsko ovo stanje beznadležnosti, stanje apatije, stanje nije se uništa dirati, nemojte me, ne bi ja o tome više govorio. Dakle, odgovor je može se i to se pokazalo na izgled. Mi smo bili jedan eksperiment, laboratorijski uzorak kako se od pobjedničke vojske, od pobjedničkog naroda, a mi jesmo pobjednički narod, može učiniti i dovesti u
beskrajno stanje apatije, to nažalost se pokazuje da je to moguće. I oni triumfiraju sad, oni koji sjede u tim laboratorijima, oni triumfiraju da je ovo moguće, tog jednog kršćanskog katoličkog naroda može se napraviti ovo. I na kraju krajeva najgore što se mogu napraviti, programirano nas iseljavaju najproduktivniji dio ovoga hrvatskog naroda vani u neke svoje zemlje, jer trebaju takvi ljudi. Nekako mi se baš čini, kad ste to već spomenuli, da kao da je to što vi zovete programiranjem, da je sad doseglo svoju najveću točku. Da zapravo gdje god slušate, kad god sa prijateljima pričate, stvarno su već svi umorni, svi bi ono najradije digli ruke. Ali evo, ja stvarno stalno pozivam, ne treba nikad odustajati od sebe, ne treba odustajati od svoje obitelji, od okoline u kojoj radiš, u kojoj živiš. Da svatko od nas, bez obzira i na najteže uvjete, uvijek može sebe ostvariti, svoje ciljeve, svoje planove. Ne mora to biti danas, ne mora to biti sutra, nego dugoročno. I da doista ne treba podleći i zapravo nitko nema pravo odustati. Pa to je plan toga. Upravo to što oni hoće. Da te dovede u to stanje bezvoljnosti. Možete raditi onda što god hoće ište. Upravo to. Sad uvijek ne dobija se na takt. Vi možete, opet je poznato jedno iz umijeća ratovanja, Sun Tzu je to postavio, možeš dobiti sve bitke, a izgubiti rat. Ili obrnuto. Dakle, mi smo dobili bitke sve, a sad gubimo rat. U ratu poslije rata mi nećemo prihvatiti tezu da se mi nalazimo u asimetričnom ratu. I ta bezvoljno, i to je cilj toga, kad ti ubije psihu, a oni hoće ubiti psihu nama, hoće ugovoriti da je to najveličanstvenije dijelo koje se učinio, što nijedan narod u svijetu nije učinio, sa stajališta ono što je istinska znanost, a to je geopolitika i geostrategija i vojno umijeće, pretvori da je to krimen ili zločin, u kojeme se sustavno hoće nametnuti ono što se nametljalo i 40. odnosno sve ovo godine, da smo mi genocidan narod. U tom nekom institutu se u Londonu uči o takozvanom endemskom nacionalizmu. U prijevodu to vam znači da postoji neki narodi koji imaju ugrožene genocidne gene. Ne moram nagovoriti da je među prvima koji su pobrijani Hrvati, tamo još neki drugi narodi. To se uči tako. Dakle, unutra se hoće pokazati. I došlo je ovo stanje. I jedini odgovor protiv strategije, protiv toga nema druge strategije, ovo ne podleći, jer je krajnji cilj to njima. Nikakve malodušnosti. Upravo treba obrnuto se pokazati tko jeste. Doći će trenutak, ja se složim s vašom postavkom, da je došao vrhunac toga. Uvijek se kaže, uvijek možeš niže. Teško možete niže od ovoga pasti. Ali vjerujem da, ja sad vidim isto, kontaktiram, bilo gotovo svaku večer imam neko predavanje i negdje. Sinu sam bio u Novoj Gradišcima, predstavljamo nove knjige, kako to ljudi slušaju. Pa je čak bio pravoslavni svećenik, bio je katolički svećenik, tako da njoj pa slušaju jedni i drugi što se govori. Mijenja se to. Imamo ono jedan koje je za mene najbolje. Sve zlo, ja to uvijek govorim, piše, postalo je u Francuskoj revoluciji, 1789. godine, Evrope. Tada krenulo sve zove Evrope, sve revolucije, sve su to njihove. Evo, sad se je pojavilo pismo, pretežito su francuski i evropski intelektualaca koji upravo govore o čemu sada mi u ovoj emisiji, dakle ta nova duhovna Evropa, da se spasite Evrope što se može. Ja kažem, vidite, po to bi pa čovjek mi sveći biskup pitaju, pa kaže, pa je Francusko. Ja kažem, da, to može samo biti Božje djelo. Da, krenulo je sve od francuske revolucije, a sad su pretežito francuski intelektualci to istalo. Čak se pridružili tome dvije vodeće filmske osobe francuske, jedna je Catherine Deneuve, dakle glumica, a drugi je Alain Delon. Alain Delon kaže, ja bi sad najrađe otišao da umrem, da ima više šta tu gledati radi. Dakle, kad su jedne takve osobe dovedene u to stanje beznadnosti u Evropi, dakle, nije to samo nama i Hrvatima, jer je cijela Evropa programirano dovedena onoga trenutka kada je izbacila Boga iz svog ustava, ono što se zove Lisabonska deklaracija. Ali nikad odustati. Da, to volim čuti. Dakle, evo, postavit ću pitanja, ali znam koji ćete odgovor dati i unaprijed mu se veselim. Ima li hrvatski narod dovoljno snage da se odupre tom nihilizmu koji je nastao i treba li zapravo podsjetiti da ako ti Bog da da nosiš neki križ, da zapravo ti daje snagu da ga nosiš i da se odupreš tome? Zbog čega ga nosiš? Evo, ovako, svak o svom narodu kojem pripada uvijek će riječi lijepe riječi i treba govoriti. Tako, uvijek trebaš govoriti dobro.
da bi mogao govoriti o svom hrvatskom narodu kojim svima pripadamo i mi, onda je najlakše ponekad po nekakvim prispodobama, kao što Krist priča u Bibliji, nije to slučajno da su prispodobe, prisjetite zašto je Napoleon, jedan najveći vojskovođa, rekao ovu rečenicu: Hrvat ne treba biti ratnik, Hrvat jest ratnik. Kad pitaš ljude, pa dobro, što znači izvorni, etimološki riječ Hrvat? Ne, teško ću vam govoriti. Znači ratnik. Hrvat znači ratnik. Ima jedna znanstvena metoda u vojnom umijeću kojim je znano, jer je Bog tako stvorio, od 100 ljudi samo je 16 spremno ići u napad. Samo 16%. Vojske se, koji to znaju, strukturiraju za napad, ne za obranu. U obranu svak može ući, neku pušku za drveta, nekakav rov, ali ići u napad. Lice protivnika, što bi Francuzi rekli, teta, tet. E, to ne su svi osam. To ne znači da je 84% ostali kukavice, ne. Nego vježbom si ostalo, ti dotjeriš da ima. U operacijama pravi, niko nije postigao tu magičnu brojku o 16%. Prvi su postigli u ratu 73. Jom Kipur, Izraelicu prodorom između druge i treće egipatske armije, kad su došli 100 km od Kaira. Jedini koji su srušili u povijest tu magičnu brojku, koju je prvo dosegao niko, su Hrvati u operaciji Oluja 28%. I kad vam generali sve ostalo, Anjski, ja sam Oluji predavao puno zemalja, to pitaju, kako ste vi to postigli? I sad, vi morate dati jednu smislenost. A postigli je svima nešto što ne dobije oružje, mi nismo oružje, ne pobjeđuje oružje u ratu, nego moralna snaga. To je to, ti 16%. I kažem ovako, gospodo, vi znate da se moralna snaga vojske, ona jeste, jednoga naroda, ne može izmjeriti. Nemate znanstvenih parametara koji to možete. Ali se ona može vidjeti, osjetiti. Kod nas je, mi smo pobjedili, jednostavno svi ste mogli iščitati, a to je ta krunica koja je bila na hrvatskom brodu, moralna snaga. Možemo mi sad to tumačiti da je to što i jeste, neimanje 888 godina točno svoje države, ali ono nedvojbeno što je, svi su tu zemlju komadali, za to oblak jeste takav, ta moralna snaga, odnosno ona je crpljena iz naše kršćanske katoličke vjere. Dakle, mi smo narod, nije ni slučajno, nimalo slučajno, sveti Ivan Pavao II. Papa rekao za nas Hrvate da smo mi narod nade. Sam sebe je govorio da je bijeli Hrvat, to nije rekao ni svom poljskome narodu, da je narod nade nama Hrvatima. I onda uvijek govorio, ako je to nama svojetac rekao, pa zašto mi da budemo narod nade? A ne narod bez nadnešnje koji nema izgubio. Jednom u emisiji znamo onaj američki biskup koji drži roko predavanje, on dobro zna, pa jedno je bilo na vašoj televiziji, nedavno sad je bilo, sa gušto sam u istinu zadovoljstvom gledao kad priča upravo o nadi i pandurnome kutiji. Dakle, mi smo narod nade. E sad, doći će taj trenutak. Ne možemo mi sad, nemate sad čarobnu formu pa da kaže, evo ga, vi mene pita, bit će to taj trenutak. Ne, on će doći taj trenutak da se ta moralna snaga, duhovna, i Bogu hvala da smo mi jedan od rijetkih europskih naroda koji još sačuva i bori se za taj svoj kršćanski, katolički identitet. Svaki narod bez identiteta ne postoji, nestaje. Mi smo opstali u tim geopolitičkim svim inim, možemo emisije o tome govoriti, opstali samo iz te činjenice što smo bili vjerni svetom Rimu, rimskom papi, i tamo sjedaju i oni su ljudi na ovakvih ili onakvih više ili manje skloni, vanjim i manjeg razumijevanjima. Dakle, ne dvojim nijednog trenutka za svoj hrvatski narod i sve ostalo da će to i dalje biti ono što je svetac, narod, nade. Samo je pitanje, postanimo što prije, lakše ćemo iz ovoga izići. Doći taj trenutak. Ajmo se samo malo vratiti 440 godina unazad kad govorite o tom kontinuitetu, o tome što je hrvatski čovjek, odnosno hrvatsko biće, odnosno hrvatski ratnik. Evo, znam da ste bili u Gvozdanskom, pa malo da nam opišete kako je bilo. Bilo je jako puno ljudi, što je meni posebno drago. Što se tad dogodilo, a s čime možemo
povući paralelu sa domovinskim ratom i s događajima, posebice kad je u pitanju Vukovar. Kao da se neke stvari ponavljaju kružno, a možemo slobodno reći i križno, jer stalno nosimo kroz te križ. Krugove svoje križeve. Evo, recimo, to je jedan identiteta. Možemo na neki način shvatiti da se od Gvozdanskog u vrijeme komunizma nije govorilo. Stojimo. Prije 440 godina Gvozdansko je jedinstven slučaj u ljudskom povijestu. Neki ga uspoređuju sa lamom, jajevi kroket i obrana, od Santa Ane, meksičkoj vojskovođi. Drugi ga uspoređuju sa masadom, kada su zeloti sami sebi prelazili i iskrvarili, jer nisu se htjeli predati Rimljanima. E sad vidite, Hollywood je i Amerikanci su o Alamu, koji uopće ni blizu nije Gvozdanskoga, u smislu žrtve, o tome ćemo isto gledateljima da znaju, opisati, pa je snimilo na stotine filmova, ili bar su ju spominjali, a izravno je bar 4-5 sa vrhunskim glumačkim postavama i vrhunskim režiserima. I tako i treba. I tako i treba tako, apsolutno. To se Amerikanci reći, svaka vam čast. S druge pak strane, Masadu. Izraelski časnici svoj prvi čin prisegu daje na Masadu. A Gvozdansko je jedinstven slučaj. Opsada Turska, jer je takva su bila taktika kad su Novi Grad osvojili, onda idu iduća utvrda koju su Zrinski osnovali. Posada je bila 40-50 vojnika, branitelja i još je bilo obitelj, dakle negdje oko 300-400 ljudi. I brani, a 10.000 Turaka napadalo Gvozdansko, utvrdu, jer kod ona padne ide se na Sisak. I tako dalje, tako je bilo doktrina ratovanja. I oni izdržavaju sa tim malim brojem ljudi. Krenula opsada u 10. mjesecu i kako je došla zima, tada je bilo hladno. Normalno, ovi se uvijek pozivali da se predaju, da i neće biti ništa, oni se nisu, ne, nisu se predali. I ostali gladni, sve ostalo. Turci su čak znali da nemaju hrane, bacali kontaminiranu, pokvarenu hranu, dakle neki oblik biološkog rata i u ono vrijeme se vodio. Ni to nisu izdržali. Nisu se htjeli predati i 13. na 14. kad su išli Turci u zadnji juru u Zaru, došli su gori i zatekli stravičan, do jedan ga se je smrzao. To je jedinstvena smrt. I on je toliko ga, i turskoga vojskovođu je samilost uhvatila, kad je vidio taj prizor. I onda je pozvao katoličkog svećenika da se sahrane po katoličkom obredu. A svi koji su bili, daju je slobodu, nije ih da ubiti. Dakle, i sam je, divi se to veličini, kod nas je zaborav. Ima gospodin Damir Boroščak, izvukao je tog, Bogu hvala, ja ovoga prigodno ni pozdravljam, izvukao je to iz zaborava. Pišem u svojom geopolitičkoj strategiji da bi Gvozdansko trebalo mjesto biti na kojem bi hrvatski časnici, kao i na Masadi, primali svoj prisegu dali na Gvozdanskome. Predložen sam da se uvede odličje Gvozdansko, koje bi se davalo samo posmrtno. Ima jedan tamo primjer, 1991. kad su oni krenuli pa su stavili ljude, jedan se hrvatski branitelj stavio je eksploziv za sobom i bacio se na njihovo vozilo neprijateljsko da pobije i sam je normalno poginuo i spriječio je te ljude da ih ne ubiju. Recimo, ovom bi bio, imaš još takvih. Ili recimo, koliko god nekom se možemo i napadati, jedan od tih kojim bi trebalo dati odličije Gvozdansko je general Pralja. Pa evo, sad na gospođi predsjedniku vlade, jer jedinstvene ima, ono se daje posmrtno za junaštvo u kojem si dao svoj život za domovinu i za slavu vitešku i junaštvu. Ja bih jako puno primjera, ali evo ne mogu... To vam je Gvozdansko, ali ogluha. Osim, ne znam, ove televizije, tu ponekog portala, uopće, čak je koliko sam vidio, bio kamera Hrvatske televizije. Baš mi neki rekli, nisam gledao, možda dušu griješim, pa su unaprijed ispričao, koliko su udali su uopće što dali, ne značili što ima. A to se događa 14. Dakle, uoči
međunarodnog priznanja Republike Hrvatske. Dakle, ima zarijedno, jedno viteško mirovanje. Naravno, to se može u mnogo čemu, što ste rekli ponavljanje, usporediti sa stradanjem Vukovara. Isto su ostali, branili. A ljudi mnogi ne znaju da je odnos snaga u Vukovaru bio 250:1. A u Ljustu, a u Tehnici ne možeš ni postaviti, jer oni si imali svu tehniku, mi nismo imali, da smo htjeli, nismo mogli. Dakle, ponovio se ta stradališta. Eto je ta crta ratništva koje u Hrvatima stoji i koji je prepoznao Napoleon izrekavši tu rečenicu, ponavljanje ponovo, Hrvat ne treba biti ratnik, Hrvat jest ratnik. Sad ste me stvarno, podsjetili ste me na dosta slučajeva, kao što ste ispričali, jedan je bio i u Osječkoj vojarni kada je isto netko nespretno kinder jaje. Ispalo mu je zapravo da se jedan hrvatski vojnik bacio namjerno tako da ne stradaju, ostali bi, više bi stradalo. A slobodna sam podsjetiti na nešto, sigurna sam da vi vrlo dobro znate, izlazak iz Bogdanovaca i Hosova štafeta smrti, dakle njih 10, najviše Hosovaca, dogovaraju se kako će ići kroz Minska polja. To je dakle 10.11. neposredno prije pada Vukovara. Da. Dakle, dogovaraju se, idu prvo hrvatski branitelji, najvećim dijelom Hosovci. Kad prolaze kroz Minska polja, ako netko stane na Minsko polje, on, kako se to vojnički kaže, ispada iz stroja i dolazi drugi. Sve zato da iza njih, dakle, da spase Bogdanovčane koji su tamo cijelo vrijeme bili s njima. Dakle, jedan po jedan spremni su sebe žrtvovati. Od njih svih do danas je, eto, su još dvojica živa. Oni su doista teške muke u tom Minskom polju, jer su, nažalost, među njima je bio i Žarko Manjka Crvenka, pa nažalost, doista je jedna nevjerojatna epizoda, eto, dečki koji trebaju... Evo, to je za odličje Gvozdansko. Da, a vrlo malo ljudi o tome zna. Pa ne, pa to... Mediji, to je ta... Mediji su meka sila, se dovoljili u novom tom obliku rata, asimetričnom ratu. Mediji su glavna sila. U ratu su vojnici, onom pravom. A ovom su ovo vojnici. Ja to mnogim vama govorim. Vi ste sada ratnik, nisam ja. E sad, ovisi o vas... Na koju ćete stranu stati i ostali? Nažalost, mnogi su stali zarađujući svoj kruh u cijenama, pa onda sudjeluju u tom novom obliku rata protiv vlastitoga naroda. Ja sam uvijek u svoj narod, instinktivno. Pa ne može biti čovjek, ne može protiv svoj narod. Da, ne može druge. A to čak ljude te treba žaliti. Odnosno, ispravnije bi bilo, ne treba žaliti, nego treba se moliti za njih. E, da. Evo, možda malo da podsjetim opet na 2000. godinu, dolazak predsjednika Stjepana Mesića, nažalost dva mandata, puno štete je tada za hrvatski narod napravljeno. Kako ste se vi osjećali nakon što ste praktički i vi i zapravo hrvatski generali, zapravo vam je, hajde recimo to tako, možda će grubo zvučati, odsječena glava. Dakle, izbačeni ste iz vojske koju ste stvarali. Taj slučaj je za mene poseban. Ja sam u to vrijeme bio načelnik glavnog stožera Hrvatskih oružanih snaga. Tada. 2 godine prije u Haškom sudu ja sam svjedok ekspert u obrani generala Blaškića, a s druge strane, kao glavni svjedok tužiteljstva, bio je zaštićeni svjedok pod rednim brojem 2. Znao sam da je Mesić, samo nisam smio govoriti, završiti u zatvoru, to kaže. Znao sam i kakve svjedočenja ima, što je govorio. Koliko se on god sada pravdao, evo ja ću sada, budući da sam i sam bio pod haškim istražiteljima, a Haški sud je zatvoren, upravo sam prošli tjedan kod svog odvjetnika Branka Šerića uzeli diskete mog svjedočenja. Valjda će biti prigoda i u ovoj misli, da ću svima pustiti da vidi se kako se sa haškim istražiteljima treba razgovarati, a ne pristajati na njihove ucjene, pa onda nek narod osjeti. Onda ću zatražiti da i gospodin Mesić i svi oni koji su svjedočili, nije on sam, ima ih i generala, ja ih neću spominjati, koje znam, nek oni daju svoje snimke. Pa ćemo onda vidjeti, nek narod vidi istinu što je. Dakle, ima za njega posebno. I on dođe, znam da smo sugerirali da me mora smijeniti za... razriješiti to protizakonito. Ja sam 2 godine obnašao, još sam trebao 2 najmanje. Sa mjesta načelnika glavnog stožera. On nema snagu, tek 3. put je stekao snagu da me... Ajde, ja kažem, ja sam načelnik glavnog stožera, poštivan odluku, narod je izabrao vas i gotovo. A zna se i on, a svo vrijeme dok je to bilo, gleda u pod.
nizak čovjek, niskom grasu, još gleda u pod, a ja gotovo dva metra visoka. Ta slika. Dakle, to je ta slika. Da. I nakon toga znam, imamo informaciju da će krenuti ovo napad na domovinski rat, kriminalizacija. I mi smo se generali sastali jednu usku i dužnost je nama bila da upozorimo hrvatsku javnost što će se dogoditi. I nastaje ono čuveno pismo 12 generala. Bilo ih je još, namjerno nismo htjeli, nego 12 da pošaljemo simboličnu brojku, brojke 12 apostol. I narod hrvatski se zna što se dogodilo. Dakle, to je bila na neki način naša svjesnost. Znali smo mi da će ono razriješiti nas, poslati sve van, obezglavili. Ne samo što su obezglavili vojsku, uništili pobjedničku, nego su ono obezglavili prije svega obještane službe. Više ne funkcioniraju. I to mi imamo u Hrvatskoj obještenju. Nešto se zove SOA već i kako se jeva, ali to nije to što se treba raditi. Nadalje su počeli lov na branitelje, otvoreni lov. Tada ja pišem nakon toga jednog vremena svoju knjigu Strategija učijeg čopora. Uf, da, da. Strategija u kojem oni upravo primjenjuju doktrinu ili način na kojem učiji čopor djeluje u prirodu, odnosno podmornice, to je bila jedna doktrina njemačke podmornice u Drugom svjetskom ratu, koji su napadali na Atlantiku, konvoje i sve ostalo. On doslovno riječi primjenjuju to. Love kao učiji čopor hrvatske branitelje. I naravno, svaki dan uzastopno to se događalo. Dolazi onaj ministar je bio iz obrane. Tada kreće totalno uništenje hrvatskih oružanih snaga. Do ovoga trenutka ta entropija išla je doli pad, dok nije došao ministar, jedan general koji je vratio malo to dostojanstvo ovoga hrvatskoj vojsci, a onda vidite kako je taj medijski vučiji čopor, jer njima je krenuli na njega, svakoga malo prozivaju, ali eto, Bogu hvala. Prije dva dana jesmo rekli, ideš Damire u Ameriku, učitamo, mlasi, hrvatski ste narod, trebati, doći i tvoje vrijeme, samo budi strpljiv. I evo sad je uvršten u kuću slavnih ratne škole u Americi. Prije dva dana to odgovor svima onima koji se kreću u učinju čopornu. Znači ima. Treba biti strpljivi, čekati. I svemu ostalo se doći. Pa evo i to je jedan lijep pomak. Drugi je što je ministar branitelja, istinski branitelj, isto general Tomo Medved. Pa ste vidjeli kako njega sada svako malo razapinju ministra obrane, a onda kad stane sa njim, onda slijedi ministar branitelja i obrnuta. Ima onda naprijed dva generala, neprekidno mediji to udaraju iz svih mogućih. Ali oni su čiste osobe, izdržat će oni jedan i drugi. Evo, primjerice, a tko će braniti hrvatske udovice ako neće hrvatski generali? Dakle, naravski da je trebao reagirati. Naravno da je poslao pismo. I što se dogodilo? Ne, on će to reći da ja ne govorim sašta i ostalo. Eto, i to je manipulacija, ali bolje da kaže ministar Medved, ja prednijevam kad se on će, pa ja napravio tako, pa to neka njegovu sugestija, evo mu je. Neko on sve to popiše, sve što je, i onda nek se zove konferenciju za tisak i samo pokaže što je istina. Pa će vidjeti da to nije tako kao što su mediji napravili, jer jedino sa njim se može sa istinom ići. Zato ja pišem knjigu Što je istina, najnoviju koju, Što je istina, posvećena Svetom Alojziju Stepincu. Dakle, i on ovdje, pa će se onda vidjeti da i tu je velika manipulacija. Mislim, znam, ali nije moj red da ja govorim. Dobro, držimo se činjenica. Dakle, između ostalih napravljen je film Ministarstvo ljubavi gdje se zapravo vrijeđa hrvatske udovice. Ali bilo je hrvatske ili bilo koje, meni je neshvatljivo da se vrijeđa žene koje su doista prošle jedan, ne samo one, nego i djeca, obitelj, jedan teški životni period. Bez obzira zbog čega su udovice, a posebno ako ti je muž poginuo, dao sebe, svoj život za Hrvatsku, dakle za budućnost svoje djece i djece cijele Hrvatske. U tome i je stvar. Da ideš branitelje, ideš sve skupine. Jer oni nestaju. To je ta jedna doktrina načina ratovanja, da moraš imati uvijek slijed. Jedna rana, kad ti je malo daš drugu, treću i sve. I na red je došlo, na red. Da. I je došlo su i najugroženija skupina sa dvostruko, prvo pod A, što su žene, a to su svi oni tobože koji se sada govore na nasilje na ženama. Oni čine najveće moguće nasilje na najugroženijim dijelu ženske populacije. Zapravo padaju maske. Nemaju kod njih, oni su u svom zlu. Oni su služe zlu. Služe se lažba. A budite zamisliti da je to, taj film nestao, u okvirima dok je bila tamo gospođa sadašnja ministrica kulture. Oni će vam sve znati.
osim dvije stvari. Kulturu da kontroliraju, to je od Gramšija uđu unutra, jer onda menjaju svijest, jer kultura je temelj identiteta jednog naroda. Ako nemate kulturu, vi ste ništa. I drugo, neće vam dati obrazovanje, zato je i sebe ovdje ostalo. I zato su oni uporabili još nešto, to pokazuje još sa stajne strategije, da se ne ostvaruje taj njihov sotonski plan, da oni nisu nas u dovoljno mjeri slomili i zato oni primjenjuju i idu na najtežu skupinu, a to su udovice iz Domovinskog rata. Da, rekla bi gospođa Rozal, evo, došao je red i na nas. Da, ali ja pokušavam to objasniti zašto ima. Dakle, dvostruko je to, oni su se... Još nešto, čim oni idu na tu skupinu, oni se osjećaju toliko moćni. Ili arogantni. A ja bih preporučio ono što je rekao veliki strateg ruski Arbatov. Pusti protivnika da postane arogantan. Kad postane aroganta, njegova će arogancija uništiti. Oni su krenuli, oni su toliko arogantni bili da su krenuli ovo. Oni sami ne znaju da će se zbog toga urušiti. Jer sve su mogli dirati, ali to ne. Da, svetinje Hrvatske, neupitne. Ali je nažalost, oni koji su sudjeli u tom sramotnom filmu, koji nikako ni sa stajališta čisto zanatsko, filmske umjetnosti, nema nikakve veze. To je samo snimljeno da se nabaci i da se oblate i ostalo. I onda to sad treba prikazivati na Hrvatskoj televiziji. Oni nisu znali šta će, pa su onda pomakli u nekakav termin i tako dalje. Ma nije ovdje pitanje ili jeste u ovom ili ovom terminu prikazivanje, nego prikazivanje što, gdje ste vi, dokle ste vi išli u tom svojom aroganciji. A sad se postavlja, ako si ti uporabio sve što imaš u bici, sam govori kao sred, Napoleon je sve svoje bitke dobio sa pričuvom, jer je na pravi način. I on ima veću uvijek brojnost snaga na bojištu, nego uvijek znao na pravom kad se prelama bitka, uvede s pričuvom i pobjediš u pravom trenutku. Oni su sad uveli sve, ostali su bez pričuve. Jedino kad nije uveo na pravi način pričuve, jer su ga njegovim maršalima se oni izdali, to je na Waterloo, pa zato je doživio poraz. Tako i oni, šta ćete sada? Ajde da vidimo, koga ćete sad napasti? I zato njih, ja bih ih čak ovako pustio, jer više je taj vučiji čopor, nema koga grist. Sve su ugrizli. I sad će početi sami sebe. Jedino onaj koji je htio zatvoriti što je ostalo, to financiranje. To sam čuo, ne znam da li je informacija. Ne znam da li je informacija točna, ja to ne znam. Ali sam čuo, dakle, nema potvrdu. Da je košta negdje oko 800, da je dato para, 1000 eura. Da, za to koji će napasti žene i udovice hrvatskih branitelja. I to se ide iz financira hrvatske države, ono što kaže poresni obveznik, to je tako, floskula koja ovako zvuči. Dakle, mi ih financiramo vlastitu propast ili vlastito pljuvanje po vlastitim ženama najugroženijih. Pa valjda, ako se trebaš organizirati, daj pomogni te tim ženama. Koliko možeš pomoći? Ako nećeš pomoći, onda i ne dira. Da, i to se zove umjetnost. Da, da, ne, to oni će poglasiti. Sa najveće smeće postaje umjetnost. Vidite, mi živimo vremena danas antiumjetnost, antikulture. To je antikultura. Sloboda stvaranja. Ma koja sloboda stvaranja ako ja nešto ide stvaram vrijeđa vas? Ili bilo koje stvorenje ljudsko? Bilo kojega čovjeka, ženu, naciju, bilo koje? Niko tko meni to pravo? Sloboda je ono koliko si ti imaš da si slobodan da stvara. Ako se ja stvara umjetnost, ili vi, onda ću ja prepoznati je li to umjetnost. Nemojte vi meni govoriti da je to umjetnost. Sad nekakve performanse. Pa to je antikultura, antisvijet. Koliko se novaca utrošilo u onu zgradu suvremena umjetnost? Možeš misliti umjetnosti. Dvije crte i krivo nacrtane i to je umjetnost. To je valjda ta nesvaćena umjetnost. Oni su deset. Možeš misliti. Gdje su oni te škole učili? I ali oni je sve to dobro umjetnost. Ali preko te umjetnosti što se napada? Tet Hrvata, Hrvatska, smijava se i sve ostalo. I onda su... Ovo su oni povukli jedan potez po meni koji... Ja ne znam koga će sad više napasti. Nemaju. A ne sada snimaju filmove kako hoće. Vidimo ko će snimati sada te filmove i ko će dati pare. Pa nek ministrica kulture vidi kome će dati novac. Pa ja mislim da će sad dobro razmišljati kome će. Pogotovo ako su pod lupom. A do sad očito nisu bili. Malo korigirat će se oni. Zatražit će oni na televizijama svoje neke druge bolje filmove koje su snimali. Neće to tako ići. Imaš granicu. Ima granica donji prag izdržljivosti. To je... U svakom narodu, pa i u Hrvatskoj, oni su došli, prešli su do njih prag izgrađenja. I sad rade protiv sebe praktički. I sad rade protiv sebe. Mada se to u prvi mah ne čini. Ne, treba je pustiti, ja govorim kao strateg.
Neće oni imati. Ne bih puno obraćao pozornost na njih. Izvolite, da vidimo ko će sad financirati film. Čini nemaš financirati, nemaju oni novac, jer oni živi od toga. Oni živi od pljuvanja. Kakva umjetna umjetnost je njima samo izgovor za paraziti. To su čisti paraziti. I financijski, i duhovni, i moralni, i kulturni, kako god hoćete. Admirale, imamo, nažalost, još samo 10 minuta. Spominjali ste već zatvaranje Haškog suda. Dakle, ono što se dogodilo sa generalom Praljkom, kao da je zapravo jedna era završena. Čini mi se da upravo ovi o kojima govorimo, kao da je to njima dalo nekakvu dopunsku snagu da i dalje rade protiv Hrvatske. Kao da je Hrvatska tim činom i tim što se dogodilo u Hagu zapravo poražena. Ali iskreno rečeno, ja ne mislim tako. Samo mislim da je podvučena crta, da je došlo do točke do koje se dopuštalo i da to tako više dalje ne može ići. Ovako, ima u povijesti, dakle, govorimo o asimetričnom ratu, imaju asimetrični ratnici. Znači, simetrija nije sve. 10 tenkova i 100 tenkova. To je isto simetrija, tenk na tenk, ali je odnos snaga drugi. Prvi veliki i najveći asimetrični ratnik bio je Krist. Na križ, spasenje, pristupio svakom čovjeku, nudivši mu to spasenje svojom smrću. Haški sud je bio umišljen, zatvorit će sa Hrvatima. Nije slučajno 6 Hrvata. Nije slučajno to na 29. studenoga na dan stvaranja Jugoslavije, 11. mjesecu, 2 i 9 i 11, u 11 sati, u Jajcu, Hrvatskom kraljevskom gradu, instalira se vertikalni kralj, a to je maršal, zato mu se daje čin, to je sve ta simbolika njihova i zato to rade. Nigdje nisu ni predvidjeli jednu uzvišenu smrt. Smrt imaš ovih i ostalo. Nikako to nije, ono je u smislu čina koju činio samoubojstvo. Ali to samoubojstvo nije samoubojstvo, ovo je žrtva. Gospodo, još nešto gdje je manipulacija. Napali, ja sam odmah na portale, on ne kažu do kraja što je admiral rekao. I sami će oni to poslije podvrti ova komisija, a to je da on umro kao nevin čovjek. Imate čitanje optužnice. Optužnica tek onda stupa na snagu kad se pročita i kad se evidentira. On je umro, ispija otrov, u kraju prvoga dijela čitanja optužnice. I zato su oni napravili u svom priopćenju tijekom čitanja optužnice dogodio se to. Naime, o čemu je riječ? Vidjeli ste odmah na televiziji da su oni htjeli da se taj proces nastavi. I zato su ga nastavili odmah u nekom tamo trećerazrednom sudnici, upravo ovom čemu ja govorim. A onda su medijski puštali nama kako on u bolnici nije umro u sudu. Ne, on je umro u sudu jer je to cijanid, to je odmah trenutni smrt, to nema priče, to se zna. Dakle, oni su bili svjesni da on umire kao nevinan čovjek. I oni su ostali, nisu znali što će. Ima jedna nadalje izjava koju ja ne mogu ne razumijeti ni predsjednicu, ni predsjednika vlade, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović i gospodina Plenkovića, koji su podmah na početku rekli da se oni ne slaže. I kaže ovako, mijenjaju, kaže, mi poštivamo presudu. Pa nemoj, razlika je sud i presudu. Da, mi moramo poštivati Haški sud, jer je Haški sud osnalo Vijeće Ujedinjenih naroda, a Hrvatska je članica Ujedinjenih naroda. Ali vi ne možeš se i niko te ne može natjerati da ti neistinitu, lažnu, činjenicu, neutemeljenu presudu ti poštivaš. Upravo suprotno. Poštivaš sud, ali presudu ne možeš nikada poštivati. O to suprotno su rekli naši nositelji dvije glavne funkcije izvršne vlasti. Imaš dalje, on je kao nam čovjek, to niko nije objasnio. Ima isto što je promaklo mnogima. Od cijele optužnice prve, u ovom drugom ništa se ne mijenja, osim da se rušenje starog mosta označava da je stari most bio vojni cilj. A zna se da je na Hagu dokazano, koji je posebno vodio, da taj stari most nisu srušili Hrvati, nego su srušili s druge strane eksplozivom. Ne može se nikakav most Vršća Gradina srušiti sa tenkovskom granatom. Nijedan.
imam vam lijep primjer toga, mislim, nije ružan primjer, ali je dokaz ovo čemu ću sad reći, je toranj vukovarski. Koliko je ispaljeno tamo granata koji je u statičkom smislu daleko nestabilniji nego što je to most u Mostaru. Pa je ostao čitav. Prema tome, oni znaju da nije. Jest, drgo je da su one granate što je pustio BBC. Evo, vidiš, opet se oni tu pojavljuju. Ispalio 4-5 granata koji su dali pare da oni ispale te granate. Nisu srušili Hrvati. I zato se skida da je to vojni cilj, jer je zna da je to neko drugi srušio sa nekim drugim načinom tamo. E, to vam je Haški sud. I sad naš izvršna vlast tu takvu sramotu, on kaže, mi poštivamo. Sve možeš činiti, samo to, presudu ne možeš poštivati da sud da. E, to su zablude koje mnoge ne znaju. I zato kad sam rekao, ja nisam rekao slučajno, ako jednoga dana, valjda će biti odličje Gvozdansko, da između mnogih tih posmrtno bude i naš general Praljak, on je svojom žrtvom pobjedio. Šta god ko misli o tom. Hvala svima koji su se zapravo sjetili tog priznanja i posebno s toga što se ono zove tako kako se zove Gvozdansko, jer je iza tog stvarno jedna nevjerojatna priča. I htjela sam možda evo još 2-3 minute malo, mislim, naravno nemate kristalnu kuglu, ali evo, treba li, bez obzira na sve, biti po pitanju Hrvatske optimističan? Ovako, imam na izreka da je optimist samo neinformirani pesimist. Dakle, to je jedna dvica. Ja ne govorim kao strategu kategorijama. Dobro. Nego govorim kakva je perspektiva Hrvatske u novim geopolitičkim preslagivanjima svijeta. Ima. Eto. Zato jer se mi nalazimo, dragi gledatelji, a to politika neće, ne želi osvijestiti. Ima 17 samo točaka na cijelom planeta Zemlji. To je inače geopolitika valokracije, vladavna mora. 30% je kopno, 70% more. Gospodar velika velesila ko kontrolira mora, preko njega je kopno. Zato je Britanski imperij, zato je Amerika, zato Kina hoće vani na more, zato Rusija hoće na more. U Evropi od tih na svijetu ima 4 točke. I sad ih nabrajam za gledatelje. La Manche, Gibraltar, Bosfor, Dardaneli, Otranto, odnosno Jadran. A koja je 2/3 Jadrana? I to vam je paradigma Savudrijske vale što hoće nadignuti jurisdikciju, borba za koridore i za koje stoji njemačka politika, a koridori su vam jednako što krvne žile ili kapilare, dokle ima krvi organ živi, tako i ovdje ko kontrolira taj vodi i gospodarstvo. Ima samo pripremljeno je da tim koridorom, zato se u Kopru i gradi drugi kolosijek i cijeli privatno vlasništvo, odnosno većinsko vlasništvo, došlo je njemačka, a sa tim njemačka politika. I zato svaki dan u njemačkim medijima, i pisani i nepisani, elektronski, imate neki napad na Hrvatsku. I to je ta pa. Ko će nam uzeti tu kontrolu, tu četvrte gravitacijske točke? Dakle, samo to se očuvati, ta perspektiva. I još kad bi ispričali sve što drugo, najveći bazen pitke vode je u Evropi, jedina država na svijetu, jedina koja ima plave granice, nije otočka država. Mura, Drava, Dunav, Sava, Una i tako dalje. A da ne govorim je Bisere, 4 Krška i ostaloga. Da ne govorim o tome da je Velebit uvršten u 5 najljepših planina svijeta, u 5. Da ne govorim o tome da imamo 8 nacionalnih parkova, još ih se 8 može odmah proglasiti. Hrvatska treba biti cijela ekološko dobro po Štokholmskoj deklaraciji, jer jedini imamo uvjete za to. I ono što smo rekli, narod nade, što mi je rekao Sveti Otac, da, odgovor ima nade za ovaj hrvatski narod. Hvala vam, admirale, hvala vam na nadi koju nam ostavljate. Ujedno ste sad nabrali naše potencijalne teme koje će, ja vjerujem, biti kada nam sljedeći put, a pretpostavljam da neće dugo trebati da nam opet budete gosti, jer s vama uistinu se može puno i dugo na puno tema razgovarati. Hvala vam što ste našli vremena za nas. Evo, meni, poštovani gledatelji, preostaje da se zahvalim što ste bili s nama ovih 60 minuta koji su doista brzo prošli i preostaje mi još samo da vas zamolim da budete i sljedeći put, sljedeći utorak s nama, jer nam stižu 2 posebne prekrasne gošće iz Zadra. Srdačan pozdrav!